U ovom periodu sam u stvari krenuo živjeti jedan novi život, naučiti se znači svim mogućim potrebnim vještinama za život, samostalan život jedne slijepe osobe. Najvažnije u cijelom tom procesu moga novog prihvaćanja života je u stvari bilo naučiti na koji način znači čitati, jer čitanjem i morao sam usvojiti novi način, znači Brailleovo pismo, rad na računalu i ostale tehnike koje su potrebne da bih u stvari mogao se educirati i da bih mogao napredovati u svom daljnjem životu. I što je u stvari najvažnije sada u ovom susretu i u tome na koji način bi vi kao budući potencijalni nuditelji usluga, knjiga i literature dostupne za slijepe osobe, najvažnije vam je u stvari uspostaviti komunikaciju i znati pravilan način ophođenja sa slijepim osobama. Tako bi, moja vam je preporuka kao nuditeljima takve usluge da se u svojim lokalnim, znači sredinama, povežete sa organizacijama slijepih, znači udrugom slijepih koja je u vašem negdje gradu ili u vašoj bližoj okolici i da sa njima uspostavite način komunikacije i razvijete jednu suradnju, jer to će u stvari biti korisno i za vas, ali i za njih i moći ćete kroz taj sustav otvoriti jednu dobru suradnju i napraviti prilagodbe koje, pogotovo u sutrašnjem danu ćete vidjeti kada budemo prezentirali neke od načina na koji način možete jednostavno i prilagoditi određene literaturu koju imate, a koju bi slijepe osobe mogle imati interes za nju. Evo, tu imam jedan priručnik koji malo ću tu podijeliti, na hrvatskom je. Znači, on je dostupan, ovo je izdao Hrvatski savez slijepih kao naša krovna organizacija. Znači, vjerojatno i u vašim zemljama iz kojih dolazite, nešto ovako vaši savezi rade, i mi smo dosta vrlo često povezani unutar razmjene iskustava kao slijepe osobe i suradnja je dosta vrlo često dobra među nama, tako da vjerujem da slične stvari poput ove ima i kod vas. Dostupne su i u PDF formatu, znači format koji je čitljiv nama na računalima i reproduktorima, pametnim telefonima i sustavima, gdje se u stvari kroz jedan osnovni način pokazuje kako ćete pristupiti slijepoj osobi, na koji način ćete uspostaviti komunikaciju. Znači imate i kroz fotografije i kroz kratak opis svakog trenutka susreta kroz njih. Pa evo, ja ću vam to malo poslati okolo, čisto da pogledate. Znači ovaj naslov se na hrvatskom ili ko je tu iz zemalja, iz okruženja bivše Jugoslavije možda može, ili vjerojatno ima u svojim zemljama, može se znači skinuti s interneta, pa evo, slobodno možete, neko ko je zainteresiran, možete uzeti tu pogledati. Ovo bi bio u stvari jedan uvodni dio i sada ćemo u stvari krenuti na ovaj prezentacijski dio koji smo nekako programski predvidjeli. Znači, čitanje slijepe osobe. Osnova je u stvari, ako krenemo od neke osnove od početka, to bi trebalo biti znači čitanje u ranoj adolescentnoj dobi ili već kao djeca prije polaska u školu. To bi znači prvi susret bi bila u stvari taktilna slikovnica. Taktilna slikovnica je stvari važna za razvoj fine motorike, taktilnosti osjeta u prstima, da bi danas sutra dijete kroz taj osjet razvilo osjetila u prstima i moglo stvari krenuti u učenje
čitanja i pisanja Brajeva pisma. Kroz taj taktilni odnos ćete u stvari, vidjet ćete dobar primjer tih taktilnih slikovnica u osnovnoj školi Pećine, kako je najavio organizator da ćete ići u posjetu njima. Oni imaju bogatu knjižnicu upravo sa taktilnim slikovnicama i Rijeka je jedini grad u Hrvatskoj koji u stvari ima nešto tako da od ranog predškolskog odgoja, znači od vrtićke dobi, pripreme od vrtića pa sve do praćenja, do izlaska iz osnovne škole, škola Pećine je u stvari centar gdje se pomaže slijepoj i visokoslabovidnoj djeci. O tom dijelu ja vam više o taktilnim slikovnicama ne bih, nisam ih donosio tu jer ćete u stvari imati primjere gore, vidjeti to u školi, tako da nema smisla. Defektolozi koji rade gore u školi će vam u stvari pokazati cijeli taj sustav i više vam govoriti o važnosti i koliko u stvari kroz taktilnu slikovnicu slijepo dijete razvija svoje odnose, kažem, od odnosa veličina, odnosa usvajanja, što je lijevo, što je desno, što je iznad, što je ispod, što je ispred, iza. Znači sve te odnose slijepo dijete, za razliku od djece koja vide, mora usvajati, mora naučiti, mora shvatiti u stvari što je to. Znači ako mu kažete da je nešto lijevo, mora znati lijevo od čega, ako je nešto iznad čega, što je ispod toga, tako da to su procesi koji dosta dugo traju. I evo sada na kraju, čisto da jedan materijal koji je štampan na Brajevom pismu, to je katalog jedan iz muzeja gore u Zagrebu, u kojem ćete ujedno vidjeti i primjere nekih taktilnih stvari koje su prikazane u tom muzeju. To je bila izložba Jozefa N. i Ani Alberts, pa da vidite i način i mogućnosti na koji se u stvari može prezentirati i slijepim osobama umjetnosti i neke druge stvari da im postanu bliže i prihvatljivije za shvaćanje. Tako ovo isto kazujem. Sada ćemo nastaviti, znači, nakon taktilnih slikovnica, najrasprostranjenija i najšira upotreba kao za čitanje kod slijepih osoba su u stvari znači, knjige u zvučnoj tehnici, audio knjige koje mogu biti rađene u različitim formatima, znači može biti u MP3 formatu, može biti u DAISY formatu. DAISY format je format koji je prilagođen, audio format koji u stvari pruža mogućnost navigacije, znači po stranicama, odlomcima, rečenicama, ide se praktički do riječi, možete doći u 6-7 različitih nivoa i slojeva se raslojava taj DAISY, to ćemo sutra isto praktično pokazati na nekim primjerima. Zatim postoji DAISY XML format, to je znači format koji isto je rađen da slijepe osobe mogu čitati preko svojih računala. Drugi značajan format je, znači, slijepe osobe koje imaju još određeni ostatak vida i mogu uz upotrebu, znači, leća ili naočala različitih veličina, mogu čitati i uvećani tisak. Znači, on se radi, to su znači knjige koje su dostupne, one su u pravilu rađene, boldirane su, znači podebljano je i font sada tu računa se negdje praktički to bi bio font od 18, 20, 22, kako gdje. Danas je to recimo jednostavno se može raditi, ovakve knjige poput ove se danas ne štampaju tako često jer nema potrebe, jer je sve to danas moguće odraditi putem računala, tako da si svaka slijepa osoba koja se koristi ostatkom vida može u stvari na svojem računalu uz pomoć aplikacija prilagoditi
Znači ne samo veličinu fonta, nego i kontrast, što ćemo kasnije u idućem primjeru pokazati što je jako značajno za mogućnost čitanja i vizualne percepcije. Ići dalje. Ok, nastavit ćemo znači sa ovim primjerom tu. Tu imamo primjer znači kataloga jednog koji je rađen isto prošle godine za izložbu Nevidljive granice u muzeju, Pomorskom i povijesnom muzeju. To je izložba koja je otvorila Europsku predstavnicu kulture prva u njoj i cijeli katalog je u stvari prilagođen tada bio upravo kroz te kontrastne boje kako slijepe osobe koje se koriste još ostatkom vida mogu na svojim računalima koristiti te boje kroz svoje čitače zaslona i kroz razne aplikacije. I ovo je jedan zgodan primjer gdje u konačnici ako nešto radite ili znači ništa vam ne povećava vjerojatno ni neku nakladničku djelatnost ni ništa, ali kad već radite u stvari cijela ova prilagodba te izložbe je bila rađena na dva načina, znači na taj vizualni način da se senzibilizira javnost u stvari za potrebe slijepih osoba i da se skrene pažnja na koji načine mi funkcioniramo i drugi način je koji će vam sutra isto biti prezentiran, da je cijela ta izložba, ja sam je prilagodio kroz sustav računala i govorne jedinice, na hrvatskom i na engleskom jeziku 150 audio zapisa koji su bili dostupni znači svakoj slijepoj osobi koja je s hrvatskim govornog područja ili engleskog, tako da je mogao doći do predloška koji je, ispred kojeg stoji i gdje mu je sve bilo praktički opisano kroz audio naraciju. To je jedan primjer tih u stvari kontrasta gdje se slijepe osobe koriste način, obje knjige su slične tome. U današnje vrijeme isto je dosta se često koristi mogućnost istovremenog, znači tiska, bi to rekli, znači crni tisak, klasični, znači tisak i Brailleovo pismo preko njega. Zašto je on recimo dobar? Tehnologije su danas takve, Brailleovi printeri, računala koja to obrade i koja mogu složiti to u formu da to bude otisnuto pravilno. Dobro je što vam s jedne strane pruža mogućnost da istovremeno može čitati, znači slijepa osoba koja čita Brailleovo pismo. Morate biti svjesni da ne čitaju sve slijepe osobe Brailleovo pismo, ima tu sad više razloga. Ovisi u kojoj dobi je osoba izgubila vid, da li se osposobila i da li je stekla mogućnost da nauči Brailleovo pismo i druga je stvar čisto zdravstvena, da li osoba ima dovoljno osjetljive prste, znači moraju biti, ne smije imati dijabetes, ne smije imati neuroloških problema, jer ako ih ima, nema osjećaja u jagodicama i ne može tada naučiti Brailleovo pismo. I u tom slučaju je u stvari taj crni tisak, taj uvećani crni tisak preko Brailleovog pisma ju dovodi u ravnopravan položaj sa slijepom osobom. A paralelno s time može znači neka starija osoba koja nije slijepa i nije slabovidna, ali je već u nekoj životnoj dobi, pa je možda došla na neku izložbu, na neku prezentaciju, zaboravila je naočale, pa će i njoj dobro doći, recimo ovakav način da vidi. Ok, pa ćemo kasnije. Znači, paralelno s time kako smo bili govorili o tim kontrastnim bojama, isto može se znači raditi podloga, da bude podloga i otisak tog crnog tiska da bude u kontrastnim bojama kao u prošlom primjeru, a može biti praktički, može biti i crno-bijeli u stvari što je najklasičniji način bio, jer to je u stvari prvi način i bio s kojim su se počele i elektronička povećala raditi i sustavi. Današnja elektronička povećala kao jedno od pomagala kojima se slijepe i visokoslabovidne osobe koriste, imaju znači mogućnosti da vam
isto poput računala povećavaju vi sami naštimavate sebi, znači kontrastnu pozadinu, znači koja može biti u različitim bojama i slova koje ćete čitati, znači tekst vam se mijenja po vašem izboru u određena slova. Tako da, kažem, i ovakvi primjeri su recimo dobri što se mogu i vrlo su često primjenjivi, jer danas dosta tih organizacija ima i te brajve printere kojima se u stvari može urediti jedan ovakav dio i propagandnih letaka materijala ili bilo čega. Evo tu isto, znači paralelno s ovim, tu imamo jedan primjer, ja sam prošle godine imao jednu izložbu u Muzeju grada Zagreba, bavim se kiparstvom inače i radio sam upravo katalog koji je tada pobudio dosta pažnje, jer je cijeli katalog, znači kako se klasično inače katalozi rade, pogotovo kada su umjetnički radovi u pitanju, onda je to puno fotografija, nešto opisa, priđi i ne dodiruj. Ja sam upravo pozvao, kao slijepa osoba stvaram dodirom, pozvao sam sve posjetitelje izložbe da dođu, da slobodno uzmu te skulpture u ruku, da ih dodirnu, da ih osjete dodirom, jer su tako i nastali, i paralelno s time je nastao i taj katalog koji je isto vezan uz tu izložbu, popratni katalog, rađen, znači na jedan neobičan način, crni tisak i Brailleovo pismo istovremeno, gdje se opisuju neki od tih svojih skulptura i to, evo, znači to je u stvari jedan od načina prikazivanja isto umjetnosti na način mene kao autora, kao slijepe osobe. I evo sada ćemo malo preći na, znači, institucije, u stvari koje tu u Hrvatskoj nama slijepim osobama su praktički najprilagođenije i koje u stvari imaju veliki dio tih materijala, publikacija, knjiga u različitim formatima dostupno nama, ali ne samo, znači, u Hrvatskoj, nego ću se osvrnuti na neke susjedne knjižnice iz drugih zemalja, jer, kažem, to je isto jedna dobra suradnja gdje mi korisnici, tko voli čitati, ako ne nađete naslov u jednoj knjižnici, onda tražite negdje drugo, pa ćemo, evo sada ćemo u narednom nekom periodu malo govoriti o tome. Najveća institucija je u stvari ta naša krovna knjižnica, Hrvatska knjižnica za slijepe, koju ćete isto vi u vašem programu, tako je rečeno, ići posjetiti gore u Zagreb, tako da vam o njoj neću puno govoriti, jer vidjet ćete i sami gore od studija, od načina stvaranja knjiga, od izdavanja, od cijelog tog prostora i pored te izdavačke djelatnosti koju oni gore obavljaju, recimo po pitanju, znači, knjiga, oni stvaraju časopise primjerene određenoj znači grupi korisnika koja ima određene i različite interese, tako da imamo recimo časopise koji su posvećeni šahu, časopise za mlade, časopise koji su namijenjeni, znači, populaciji žena, znanstvene neke časopise znanost i umjetnost i neke recimo časopise koji se to su većinom mjesečnici ili dvomjesečnici koji su vezani uz neke aktualne političke i svjetske teme vezano iz tih, znači, svakodnevnih tiskovina i oni to obrađuju, znači u formatima od izdanja na Brailleovom pismu do audio izdanja i do recimo elektronskih izdanja koji se mogu čitati, znači u PDF formatima putem računala i putem pametnih telefona. Knjižnica je, znači ona ima negdje preko svojih 4-5 tisuća, mislim negdje oko 4,5 do 5 tisuća naslova, tako je nešto zadnje što sam bio čitao. Znači zastupljene su sve teme, od klasike, romana, literature za djecu, znači lektire
osnovne škole do srednje škole kompletno su pokriveni svi ti školski programi, lektire dostupni u tim formatima i kažem do raznih interesnih skupina. Druga po značaju je znači zaklada Čujem, vjerujem, vidim, koja je možda sada negdje na svojih 600-700 naslova i ona malo ima više sadržaja vezano uz religijske neke teme, ali obrađuje i klasične romane i kažem ima tu dosta različite literature koju može u stvari dosta široka i čitalačka publika može naći nešto pristupačno za sebe. Znači, pored ovih, to su te dvije u stvari najveće knjižnice koje su baš zastupljene samo sa literaturom prilagođenom za slijepe, ali ne samo za slijepe, moramo tu naglasiti da su korisnici, znači mogu biti i osobe koje imaju znači problema s disleksijom, disgrafijom i znači sve osobe koje imaju problema sa čitanjem standardnog tiska. Znači one imaju pravo biti korisnici u stvari te literature iz tih knjižnica. Kao što sam bio već napomenuo, znači imamo i ako nismo u mogućnosti naći neke naslove tu u Hrvatskoj, mi vrlo često korisnici i knjižnica iz Sarajeva, znači neki od nas koji su čitači, kojima je u stvari čitanje jako važno, korisnici smo i tih knjižnica, znači Sarajevo, Novi Sad, Beograd, Podgorica. I specifičnost i zanimljivost je toga recimo što ja vrlo često isto znam koristiti upravo naslove iz tih knjižnica kada su recimo čitani na originalnom jeziku od kuda potiču praktički ti govornici poput recimo Andrićevu na Drini Ćupriju, imamo i u izdanjima tu u Hrvatskoj i to, ali kada ju čovjek pročita u izdanju u sarajevskom, kada ju pročita na dijalektu izvornog onog govora, to je nešto sasvim jedan poseban osjećaj. Može? Pored, znači ovih, kako bi rekli, korisničkih tih većih knjižnica, pojavljuju se u Hrvatskoj sve češće i sve više u stvari gradskih knjižnica koje nude sadržaje za osobe s oštećenjem vida. Prva u stvari i jedna među u stvari vodećima je bila, koja je to prva pokrenula, je bila knjižnica u Koprivnici i ona ima zaista već dugu tradiciju izdavaštva takvih sadržaja. Znači tu je i knjižnica u Zadru, nešto radi Split, Rijeka isto tu, kažem, uključuje se evo i sa svojim nekim novim izdanjima od prošle godine, što ćete isto čuti kroz program dalje u nastavku, vjerojatno. Znači stvaraju se, sama ta svijest u stvari da su slijepe osobe korisnici je jedan korak prema u stvari senzibilizaciji i nama kao, znači nas kao korisnike stvoriti kao čitatelje, dovesti i u svoje gradske knjižnice, što je do unazad par godina, kažem, nije baš bila tako česta praksa. Ima tu više razloga, znači od tehničke opremljenosti, jer kad se vratimo ja kad se vratim prije 18 godina, kada sam počeo čitati audio knjige, tada su one dolazile na kazetama, audio kazetama, pa ste dobivali ja kako puno čitam, onda sam znao dobivati po pola te poštanske torbe je poštar meni donosio, mislim da me čovjek mrzio svaki puta kad mi je ispostavljao knjige. A danas vi u stvari možete na jednom CD-u ili čak preko servera preuzmete
mi imamo mogućnost sada preuzimanja, recimo koji smo čitači, 20 knjiga možete preuzeti preko servera iz knjižnice, ne opterećujete nikoga, tako da to je shvatljivo je zašto do sada recimo takve mogućnosti nisu bile u gradskim knjižnicama i sada se u stvari otvara tehnička i tehnološka mogućnost za tako nešto. I sada došli smo od onog trenutka u stvari što knjižnice mogu, što vi kao knjižničari, kao budući potencijalni ponuditelji usluga možete napraviti, pa mislim da se može se tu dosta kroz, kažem, prva i osnovna stvar vam je u stvari ono što smo rekli, upoznati se sa korisnicima i praktično u tom nekom kontaktu s njima vidjeti njihove želje, njihove potrebe i najvažnije je kod nekog eventualno i stvaranja nekih novih mogućnosti za čitanje izbjegavati, kako bih ja to rekao, kopiranje i umnožavanje materijala koji već postoje. Mislim da to nema smisla. Jedno vrijeme se to u Hrvatskoj vrlo često radilo, tako da imamo možda 6 različitih izdanja, samo 6 različitih glasova je čitalo priče Ivane Brlić-Mažuranić. Mislim da je to štetno, u stvari nije donijelo nikome koristi. Bolje bi bilo da se za taj novac, da se snimilo 5 novih knjiga, a svi oni koji su željeli to pročitati, mogli su pročitati iz bilo koje od tih knjižnica. I to je nešto o čemu bi trebalo voditi računa ako već nešto izdajete, da vidite da ako to već postoji negdje, da nema smisla apsolutno da i vi to napravite na isti način, samo sa različitim glasom. Još jedna važna recimo stvar što vjerojatno i vidjet ćete gore, možete malo vidjeti na stranicama i kad dođete gore u Zagreb, što je recimo Hrvatska knjižnica za slijepe, ima dosta jedan dobar i razvijen program, u stvari gdje je unazad par godina, kažem, kako su i krenuli ti tehnološke mogućnosti koje su u stvari približile mnoge dostupne materijale nama slijepima, je u stvari počela sa jednom vrstom edukacije nas slijepih i upoznavanja nas kroz sustav te knjižnice. Znači serija podcast epizoda u kojima su predstavljani znači pojedinci, svaki mjesec išla po jedna epizoda o određenoj osobi koja se predstavila neki svoj način djelovanja, svaka je specifična bila po nekim svojim, kažem, specifičnostima od trenutka, kažem, neki su po rođenju bili slijepi, neki su izgubili u nekom trenutku svog života vid, pa su nastavili uspješno djelovati u zajednici kao pozitivan primjer slijepih osoba i to je jedna pozitivna stvar što je u stvari nas međusobno upoznala, jer smo se, znači mi se nismo imali priliku do tada upoznati kroz škole, kroz sustav neki, kroz neka druženja, ali nam je tehnika i tehnologija nas je približila, tako da sam ja upoznao mnoge slijepe, uspješne, mlade ljude po Hrvatskoj koji su, kažem, zaslužili da budu predstavljeni u takvim, kažem, epizodama i sa nekima sam uspostavio i suradnju, kontakt i, kažem, evo, i poznanstva, što je jako, jako dobro. Još jedan od važnih, recimo, aktivnosti knjižnice je u stvari mogućnost što knjižnica u stvari potiče različite slijepe osobe i različite interesne skupine unutar slijepih da se mogu svoj rad i svoje djelovanje predstaviti, znači kroz razne nastupe u knjižnici, tako da recimo organizirane su izložbe. Mi smo kao unutar udruge slijepih već 15 godina imamo jednu kreativnu radionicu gdje se bavimo, znači, likovnim izražavanjem od obrade drveta, kamena, svile,
papira, gipsa, keramike i tih u pravilu prirodnih materijala. Imali smo izložbu gore u knjižnici 2017. Izložba potiče, kažem, ima i među našim članovima ima pisaca, pjesnika, potiču, znači izdaju i njihova djela su zastupljena u svim formatima, kažem, u knjižnici i organiziraju susrete sa takvim osobama, tako da to je isto jedan vid u stvari poticajna jedna sredina koja u stvari potiče nas lijepe na aktivnost, na djelovanje, na prezentaciju stvaralaštva i nečega čime se bave. Evo upravo i na tragu tih iskustava evo i mi kao organizacija Udruga slijepih je uspostavila kontakt isto tako sa Gradskom knjižnicom Rijeka, imamo neke dogovore, međutim nismo ih još realizirali, ali dogovori dalje stoje i samo je pitanje bilo organizacije radi, kažem, upravo radi pandemije koronavirusom izazvane, tako da su stvari samo odgođene i to je, znači, mogućnosti koje smo mi ponudili Gradskoj knjižnici, znači organizacija kroz, kažem, mogu se raditi razne radionice sa djecom, sa populacijom u određenim datumima, u određenim, recimo, u povodu mjeseca knjige, u povodu raznih nekih prigodnih datuma, mogu biti vezani kao važni datumi za slijepe osobe poput Dana bijelog štapa ili Svjetskog dana Braillovog pisma, pa se mogu organizirati različite aktivnosti od, kažem, pisanja i čitanja Braillovog pisma. Danas vrlo često, kažem, ljudi, vi možete na svojim računalima otići pogledati kako to izgleda, ali nećete uživo osjetiti, u stvari nećete dodirnuti tu točkicu, nećete imati taj osjećaj što je Braillovo pismo dok ga ne vidite, ne osjetite prstom i dok ne vidite način, pogotovo danas se jako malo ljudi, kažem, koristi upravo tim ručnim pisanjem pomoću tablica i šila, što je u stvari prvi i osnovni bio početak pisanja. To su sve aktivnosti koje vi unutar svojih sredina možete sa organizacijama slijepih organizirati i može biti zanimljivo i vama i, kažem, i vašim građanima i unesti jedan novi sadržaj u ponudu koju vi u stvari nudite. Svi su se mirili. Okay. Dobro, možda je puno podataka, ako su vam ovo nove stvari, onda vam je vjerojatno sada treba će vam vrijeme i da se upoznate s nekim stvarima i da se slegnu dojmovi, ali evo, nastojim vam nekako kroz taj neki praktični dio u stvari pokazati da se može puno toga u stvari napraviti i da nije to tako ni složen, ni kompliciran postupak, samo, kažem, potrebno je malo da se bolje upoznate sa nama i načine na koji možete nam pružiti, kako bi to rekao, pružiti ruku i pružiti podršku kroz te neke dostupne materijale, jer danas je tako vrijeme, informacija je puno i, kažem, za osobe koje vole čitati, ovo je jedno predivno vrijeme obilja i vrijeme puno mogućnosti koje vam pruža toga, zaista dostupno je, kažem, kroz besplatne knjige koje možete nalaziti na netu, kroz dostupnost raznih časopisa, raznih publikacija i važno je, evo, uvijek kad nešto radite, ako radite nešto kroz svoje sustave, nastojite uvijek to stavljati u formatima, znači barem u PDF formatima stavljajte na svoje stranice obavijesti kroz pristupačnost tih svojih web stranica ili objava, da bude dostupno u stvari da mi kao slijepe osobe
mi u stvari volimo ono sve što možemo sami odraditi, što nam je omogućeno da možemo, to volimo sami raditi i želimo biti barem u tom segmentu samostalni, da ne opterećujemo okolinu oko sebe. Pomoć nam je potrebna u mnogim stvarima i onda ju koristimo samo tada kada nam je potrebno i neophodno. Ovo drugo nastojimo sve što samostalno odraditi. Yes. I recimo kada ja ili neki od mojih kolega kažemo smo u potrazi za nekim naslovom, za nekim štivom koji bi željeli pročitati, a nismo u mogućnosti, što se tada dešava? Znači, prvo pretražiš sve mogućnosti preko interneta, preko tih nekih naših umreženih sajtova gdje se mi međusobno kroz razne te sustave knjigoteka, knjigoljubaca i svega toga znamo razmjenjivati neka iskustva među sobom i neke naslove koji su nam dostupni ili nisu. Zadnja je opcija da uzmete i da si sami preskenirate knjigu, što je dosta, proces koji, sada to većinom se izbjegava, iz razloga jer jednostavno dosta vam vremena oduzima i uvijek nastojite nekako naći neku drugu opciju, ali ja sam već iskušao u par navrata do nekih naslova koji su me zanimali, došao sam direktno, znači preko interneta sam došao ili preko Fejsa došao do kontakta pisca, obratio sam mu se, iskreno napisao da sam slijepa osoba, da bi volio pročitati to što su napisali, da mi nije dostupno u formatima koji su dostupni meni da samostalno čitam bez tuđe pomoći i da bih zamolio ako je moguće platiti taj naslov koliko košta ta knjiga u prodaji, ali da mi ju pošalju u PDF formatu, što neću zlorabiti i neću ju dijeliti dalje, što zaista nikada nisam ni učinio. I vjerujte da sam do sada imao pozitivna iskustva, svakome kome sam se obratio, dobio sam naslov bez naknade, ljudi su ga jednostavno poslali i to je, isto jedan lijepi primjer gdje se isto i na takav način može doći do onoga što želite pročitati. I možda malo još i o samoj toj opremi, sutra ću vam u stvari demonstrirati na koji način rade, se koristimo mi prilikom čitanja računalom, raznim tim reproduktorima, raznim snimačima i sustavima kroz koje možemo koristiti se i pročitati određeni sadržaj. Različite aplikacije koje omogućavaju, jer znate i sami, danas je mnoga literatura je rađena u različitim periodima kada su bili i različiti formati su bili dostupni i puno različitog toga morate obraditi, tako da nekada se recimo neki tekst morate pretvoriti kroz 2-3 različita aplikacije da bi došli do određenog sadržaja, ali mogućnosti su, velike, poput danas je recimo izuzetno dobra i brza stvar što vi, pogotovo u sustavu kada su djeca u pitanju u školstvu i to, vi ste morali imati masu te opreme, znači od skenera, printera, svih tih sustava, vi danas možete pametnim telefonom, ono može biti kao skener, ujedno možete izraditi, slikati određeni tekst, sadržaj koji u formi, fotografiji JPG formatu, možete ga kroz različite aplikacije pretvoriti u Word, PDF, čitati ga, učiniti ga dostupnim, tako da mogućnosti su jako velike i to je nešto što u stvari ja dosta često i u radu sa našom slijepom i slabovidnom djecom koja su u sustavu školstva, kroz taj način im u stvari pomažemo i uvodimo ih u te različite tehnologije i sustave kako da se što jednostavnije i što praktičnije u stvari mogu
mogu prilagoditi tu literaturu i da mogu si određeno štivo na dostupan način olakšati za učenje. I važno je recimo da znate da od opreme praktički vama svaka danas praktički knjižnica, svako domaćinstvo nema, rijetko je tko danas nema recimo jedno računalo doma, tako da vi u pravilu, znači s jednim klasičnim računalom koje koristi svaki videći korisnik vaše knjižnice, paralelno možete imati i program u njemu koji u trenutku kada dođe može koristiti i slijepa osoba, samo se prebaci na svoju kornu jedinicu, odradi to, znači nije to nikakva specijalna oprema, samo su u pitanju u stvari softveri koji podržavaju i znači moguće je sve to odraditi bez nekog velikog napora mislim da svako od vas u sustavu ima informatičara i velika većina od vas je i informatički već, kažem, koristeći se dovoljno informatički pismena, tako da nije to toliki problem koliko ljudima vrlo često izgleda u stvari nemoguće i nedostupno, a kad pogledate praktički možete učiniti dostupnost i samog tog sadržaja i pretraživanja i mogućnosti koje vi svom korisniku nudite i možete privući u konačnici i nove korisnike koji će biti danas sutra i slijepe i slabovidne osobe kao vaši novi članovi. Eventualno pored znači, računala bilo bi dobro da u svojem sustavu imate jedno elektroničko povećalo koje u stvari može vam biti korisno, znači ne samo za slijepe i slabovidne, nego i za osobe treće životne dobi koji vrlo često, kažem, imaju već po svojem životnoj dobi, već počinju problemi sa vidom i znači i njima samima u stvari jedna takva oprema u jednoj takvoj sredini može dobro doći. To je oprema koja u pravilu ne zauzima puno prostora, može vam u stvari biti korisna i atraktivna i poticajna u stvari za korisnike. Pa ovako, u posljednjih tako možda 20-ak godina većinom djeca u Hrvatskoj sada idu znači, u integrirano školstvo, znači idu u školu sa svojim vršnjacima koji vide, koji nemaju problema, velika većina, dok je prije toga u stvari bio je gore u Zagrebu centar za odgoj i obrazovanje Vinko Bek koji i danas postoji, međutim on više nije kapacitiran tako i nema potrebe za tim sustavom. Danas je u stvari u centru gore su zastupljena djeca sa oštećenjem vida i sa nekim drugim višestrukim oštećenjima, znači poput epilepsije i nekih drugih stvari koje se znaju vrlo često dešavati pri porodu i tako da njima je u stvari potrebniji više vremena za usvajanje znanja i nekih vještina i ograničeni su u stvari u tim nekim svojim saznanjima, a ova druga djeca idu klasično, znači u klasični sustav školstva i nadopunjavaju se znači kroz rad u školi većine, znači gdje se radi sa njima i druga pomoć smo im u stvari mi u udrugama slijepih koji u stvari podučavamo tim nekim drugim vještinama koje ih u stvari videće osobe i nastavnici u školi ne mogu pomoći. Podršku još znači dobivaju gore iz centra, znači ima neke specifične vještine koje su potrebne za rad što recimo u sustavima škola baš i nisu znači educirani nastavnici koji rade s njima, to su recimo poput matematike, kemije, fizike i nekih specifičnosti vezanih uz pisanje Braille pisma i onda tu u stvari podršku dobivaju gore iz centra za odgoj i obrazovanje Vinko Bek gore iz Zagreba, koji onda dolaze po centrima i rade u određenim terminima, rade sa djecom.
A oni dolaze ovdje ili Oni djeca dolaze, tamo? oni dolaze znači u mjesto stanovanja, dolaze znači kod korisnika, dolaze njihovi stručnjaci, ovisi za područje informatike, kada ih u određenom trenutku uči da radi to ili kada recimo, evo sada imamo jednog učenika u 8. razredu koji se priprema recimo za odlazak u srednju školu i sada se radi geometrija. Geometrija je specifična, oprema je specifična za rad i onda dolaze u stvari, jer škole nisu tome viđene, jer je sama i tehnika i oprema je jako skupa i onda u pravilu taj dio odrađuju ljudi koji su specijalizirani za te vještine. Hvala.